U prepunom kinu Europa večeras je prikazan dokumentarni film Jakova Sedlara Zašto smo se borili. Film na simboličan način prikazuje životni put Branimira Glavaša, posebice onaj dio koji se odnosi na obranu grada Osijeka od velikosrpske agresije do danas. Film Zašto smo se borili, kazao je predsjednik HDSSB-a na svečanoj premijeri, prikazuje i odnos aktualnih hrvatskih vlastodržaca prema Domovinskom ratu. Jer sudbina Branimira Glavaša zapravo je sudbina heroja Domovinskog rata, generala koji su izručeni, jedan dio u Haag, a drugi koji leže u hrvatskim zatvorima. Na filmsko platno prenesena su svjedočenja Glavaševih prijatelja, šokantne i potresne snimke granatiranja Osijeka i presudni trenuci za obranu grada. Šišljagić je otkrio kada i kako je film nastao. Unazad 6 mjeseci predstavlja dijelom arhivski materijal, dijelom su to kadrovi koji su snimljeni, dakle 50 minuta traje, vrijedi ga pogledati. Najpotresniji dio filma svakako su i snimci Branimira Glavaša na bolničkoj postelji nastali tajno. U ovom cijelom filmu nema ništa što je sporno. Sve ono što progovaraju sudionici, akteri ovog filma je istinito i oni, ja mislim, na jedan zaista objektivan način prikazuju događanja ovdje u ratnom Osijeku, u Slavoniji i Baranji, ali isto tako i ono što se događalo sa našim herojima, u ovom slučaju sa Branimirom Glavašom. O velikom zanimanju za film svjedoči prepuna dvorana Kina Europa, a u HDSSB-u navode kako su film htjeli prikazati upravo 18. studenog na dan pada Vukovara. Za one koji večeras nisu mogli doći u Kino Europa, recimo kako film počinje za nekoliko minuta upravo u programu televizije Slavonije i Baranje.